Zemlja je tu gdje jest, zahvaljujući političarima koji se nisu brinuli za narod već za sebe. Slika je to Hrvatske o kojoj je Tomašić govorila na susretu s novinarima. Pogledajte njihove imovinske kartice i odmah će se znati tko je radio za Hrvatsku, tko za sebe. Kome je Hrvatska u srcu, a kome u džepu. Država je lijepa, ali od čega ovdje živjeti, pita dalje, te podsjeća da zemlju nismo naslijedili, već posudili od svojih unuka. Što ćemo im sutra dati jest? Gdje će raditi? Gdje će moći kupiti stan? Da li će moći imati potomke? Zahvaljujući ovakvoj situaciji u Hrvatskoj. To su glavne teme. A ne promovirati ljude koji su pokrali ovu državu i još su nekakva krema društva. Ovdje što više kradeš, to si bolji i pametniji i draži ljudima. Što manje kradeš, što zašućeš rukave i radiš, to si nekakva budala. Ja sam od 90. u politici, jer sam bila šefica osiguranja predsjedniku Tuđmanu. Ja jako dobro znam koji su ljudi došli sa jednim kaputom. A ja jako dobro isto znam da su ti ljudi sad multimilijunaši. Danas u svijetu moramo objašnjavati tko krade, zašto krade, gdje se krade. Ali može se to zaustaviti, zaključuje Ruža Tomašić. Recept je ne samo zatvor, nego prvo vratiti ukradeno, pa zatvor. Pa će se tek onda u Hrvatskoj pokazati i dokazati da se lopovluk ne isplati. Pa tko ovdje ne bi za 7 milijuna eura završio u zatvoru 2 godine? Ko od vas to ne bi napravio? HSP dr. Ante Starčević na parlamentarne izbore će samostalno. Imaju 15.000 članova, 70% ih je mladih, rečeno je na konferenciji za novinare.